Vi imate ljude, moj susjed jedan, na primjer, on neće se cijepiti, ja ga pitam, dobro, kad se ti cijepio, pod kojim uvjetom? Pa kaže, kad se pojavi cijepivo. Pa kako kad se pojavi cijepivo? Pa lijepo, zna se što je definicija cijepiva. Ovo očito nije cijepivo. Cijepivo je nešto što te štiti bar godinu dana od zaraze, a ovo vidimo nakon par mjeseci, kaže da izvjetri, i drugo, ne možeš biti zarazan i prenositi. On kaže, ovo nije cijepivo. Čim se pojavi cijepivo, veli susjed, ja ću se cijepiti. I kako razuvjeriti tog čovjeka? Da. da.